Nalazimo se na lokalitetu Tanovića, kiša, kao što vidite, sve više pojačava. Juče smo vam prikazivali ovaj lokalitet i juče je rijeka Jala narušila jedan most, no evo danas još gora situacija. Rijeka Jala potpuno je izlila iz svog korita, a most o kojem govorimo, dakle, kao što vidite, potpuno je odnešen. Dakle, mještani su označili cijeli ovaj lokalitet sa žutom trakom, dakle, kompletno ova desna strana je neprohodna. Kao što možete vidjeti, ovdje su ugroženi stambeni objekti i kao što smo zabilježili okom naše kamere, ljudi se još uvijek nalaze unutra.